Bili smo od Svetog Roka povijesnom cestom koja je izgrađena 1832. godine preko Velebita. Ona je spajala Sveti Rok i Obrovac, znači Liku i Dalmaciju. I namjeravali smo preći ispod Tulovih greda tom majstorskom cestom i spustiti se u Rovanjsku. Međutim, snježni uvjeti koje nismo očekivali su nas zaista iznenadili. Morali smo si jedan drugima pomagati jer na nekoliko mjesta smo naletili na velike smetove koje ne bi probio ni jedan drugi automobil, ali zato drugi automobili, drugi Subaru i pogotovo onaj Outback su pomogli komandnom vozilu, to jest mom, da se izvuče i da nekako zapravo zapamtimo taj dan. Dan je bio izvrstan. Mi smo se kretali kroz šumu po svježem snijegu koji je pokrio zeleno lišće jer proljeće je već dobro odmaklo i mislim da za svih koji su u ovome sudjelovali će to biti nezaboravni doživljaj. Pa ne samo vlasnici Subaru SUV-ova, nego i ostalih terenskih vozila, ja vjerujem da njih 90% nikada ne siđe sa asfalta. Ovi su imali danas priliku sići, ne samo sa asfalta, nego voziti se i po snijegu, kroz šumu, kroz kamenjar i uživati u tome. Da nije bilo ovog događaja, vjerujem da im se ne bi dogodilo ovo što se danas dogodilo, zapravo jedan prekrasan doživljaj susreta s prirodom, s automobilima koji su zaista da se družiš ovako kako smo mi to danas radili. Ovo je druga godina, vrlo sam zadovoljan iz razloga što je to automobil ono po mojoj mjeri, slobodno mogu kazati, za duga putovanja, za silaz sa asfaltiranih putova, čak i za terensku vožnju, pogotovo u nekim neprilikama kad moramo ići u pomoć drugima. Uglavnom, možda sam od svih automobila koje sam do sada vozio najzadovoljniji baš s ovim XV-om. Mi se nalazimo na kultnom mitskom mjestu hrvatskog alpinizma, tu je on, slobodno možemo kazati, nastao. U ovoj stijeni, gore najvišoj, poviše nas, Anića Kuku, vidjeli ste unutra i prezentaciju, zapravo slike onog prvog koji se pokušao bram, pa je onda pao, a kasnije, nakon rata, su prvi hrvatski penjači ispenjali i teže smjerove. Uglavnom Splićani nekako vodili igru, ali kasnije su uletili i drugi hrvatski penjači i odatle se krenulo u najviša gorja na svijetu. Moramo to također kazati da je ova stijena i ovaj kanjon zaslužan za dolazak tisuća penjača iz cijele Europe, i ne samo iz cijele Europe, nego iz cijeloga svijeta. I to zaslugom nas alpinista koji smo to promovirali na razne načine, a i ovo danas je jedna od promocija naših ljepota i naših vrijednosti. Vidjeli smo one gore kako se penju, nije lako, ali vjerujte da je to nešto najljepše što sam u životu radio. Hvala vam na posjeti i vidimo se drugi put.
u drugom kraju, na drugim visinama, ali u istim vozilima Subaru. Dragi prijatelji, dragi moji partneri, hvala vam za ovaj dan. Nadam se da vam je bilo dobro. Meni nije tako kao što je vama, ali to nije ni bitno. I hvala vam što ste nam još jednom ukazali povjerenje. Hvala nam što ste naše vjerni kupci i naše vjerne mušterije. Hvala kolegama iz VIP Carsa i kolegama iz Auto Lončarića što su nam pomogli. Hvala Stipi što je naše lice i što smo evo partneri već drugu, treću godinu zajedno. I još jednom želim da se iduće godine ponovno nađemo na nekoj novoj lokaciji. Stipe će to odabrati, bit će vjerojatno nešto malo južnije. Želim vam ugodno popodne, još jednom vam hvala, vozite mirno doma, u čemu se vraćate nema straha prema tome. I još jednom kažem hvala vam za ovo, vidimo se iduće godine.